Guverner Hrvatske narodne banke istaknuo je kako cijene u drugim zemljama koje su preuzele euro nisu podivljale, te kako će poduzeti sve da zaštita potrošača bude na najvišoj razini. Ekonomist Tonči Svilokos osvrnuo se na glavne prednosti uvođenja eura. Prednost uvođenja eura je prvo što će cijena novca pojeftiniti. Dakle, kamatne stope bi trebale se smanjiti, načelno rizik, tečajni rizik će nestati. Načelno ćemo biti bolje percipirani u svijetu, dakle ima niz pogodnosti. Velike rasprave pokrenula je i visina tečaja po kojem će građani moći mijenjati kune u eure. No Svilokos ističe kako će on ipak za sve biti fiksan i to 7,53. To je sigurno da će biti tako. Dakle, tečaj da će ljudi u trenutku kada budu zamjenjivali domaću valutu za euro, da će se to raditi po srednjem tečaju HNB-a. Dakle, to ne dvojim da će se to dogoditi. Svilokos je prokomentirao i dualno objavljivanje cijena kako bi potrošači još neko vrijeme nakon uvođenja eura imali realnu sliku. Apsolutno, dakle, potrebno je jedno duže razdoblje, barem pola godine izražavanja cijena i u kunama i u eurima, dok se ljudi na neki način ne priviknu na te nove brojke koje izgledaju manje pa se izgleda da je nešto jeftinije. Građani ipak podvojenog mišljenja. Ja sam za uvođenje samo zato da se ukine kuna, jer je kuna me podsjeća na NDH, evo ga. A ne vjerujem da će nam naštetiti. Mislim opet da će naši mudraci z***bati ovaj svijet. Tako, kad imaju euro, onda će podigni vrijednost kune, mislim da mi daju 6000 kuna, pretvorit će da su mi dali, šta znam, puno više nego što odgovara eurima. Uvođenje eura je po meni odlična stvar. Smatram da sigurno će pomoći za investicije, za bolji životni standard, kreditni rating, stabilnost valute, tako da ja sam apsolutno za. Srozat će nas financijski, to već znamo, poznato nam je iz drugih zemalja. Pa ja mislim da je to jedna prava opcija, s obzirom dolazi budućnost, prošlost i za nas. Mislim da će me naštete, imam iskustva od rodbine iz drugih zemalja i zato ne vjerujem ovom ni guverneru Narodne banke ni premijeru ovo što govori. Iako se siječanj 2023. smatra prvim danom hrvatskog eura, Svilokos stvarnu situaciju smatra nešto drukčijom. Planira se da će se euro uvesti 1.1.2023. To je zapravo najraniji datum. Mislim da je realno da to bude godinu dana kasnije, da će to više biti 1.1.2024. Dakle, još mnogo toga treba proći. Svilokos je istaknuo i kako svi moraju biti svjesni da uvođenje eura nije samo ekonomsko, već velikim dijelom političko pitanje. Ali i kako je u sljedećem razdoblju potrebno ispuniti niz kriterija, među kojima je i razina javnog duga koji nam je u odnosu na razinu BDP-a danas dosegnuo čak 85 do 90%.